Polaganje cvijeća na spomen obilježju ovdje ćemo odati počast i puški pa ćemo biti svježi i mogorstvo. Te logorašova je čini štita koji su dali živote u bitci za žuču u ofanzivi koja je trajala punih 5 dana. Znači sada ću vas zamoliti da pa ti po minutom šutnje ili na neki drugi način odamo počast šehidima i poginulim borcima. Kao što već znate, centralni događaj ćemo održati gore na platovu Brda Žuč, na platovu Bosne i Buka, a sada će delegacije položiti cvijeće i odati počast. Prvi će to učiniti kao i obično predstavnici koordinacije boračkih udruženja općine Vogošća. Predstavnici općine Vogošća na čelu sa načelnikom općine Edinom Pajom. Hajde, tješte da počnemo. Hajde. Kao i obično na ovakvim događajima sa nama su i predstavnici političkih stranaka sa područja općine Vogošća. Tu su iz općinskog odbora stranke demokratske akcije Vogošća koji će proučiti papir. Općinski odbor Narod i pravda Vogošća. Općinski odbor Narodnog evropskog saveza Vogošća. Da se niko više od delegacija nije prijavio, ukoliko neko ima, želi položiti cvijeće ili odati počast, može to učiniti naravno. A ukoliko ne, idemo održati centralnu manifestaciju na platovu Brda Žuč kod